Korupcija je u Hrvatskoj uzela maha. To vidimo gotovo svakog dana. Pa i jučer smo imali situaciju gdje Ured Europskog javnog tužitelja provodi akcije zbog miliona koje su neki krali na obnovi od potresa. Dakle, na katastrofi se krade, a što istovremeno radi hrvatski USKOK, hapsi ljude zbog 15 eura. Mislim, naravno da to nije dopušteno, ali usporedite čime se bavi Ured Europskog javnog tužitelja, kojim iznosima, a čime se bakće USKOK, dok mi dan danas nemamo epilog primjerice afere Plin za cent, dok nisu uspjeli pohvatati milijarde koje su izvučene iz INE. I upravo zato ne odustajemo od antikorupcijske priče, a pogotovo od toga da ne dozvolimo Turudiću da dođe na čelo državnog odvjetništva, jer već sada stanje nije dobro, a zamislite sa takvim lopovom kako bi to izgledalo.